Dobro večer svima, dobrodošli na susret prvenstva Hrvatske, 7. kolo između momčadi Mornara i momčad mladosti. Za momčad mladosti nastupao je kapetan s brojem 7 Luka Bukić, s brojem 1 Jerko Jurlina, s brojem 2 Kosmin Radu, broj 3 Lovre Miloš, broj 4 Matijas Biljaka, s brojem 5 Franko Lazić, broj 6 Marin Dašić, s brojem 8 Andro Bušlje, s brojem 9 Ante Visković, s brojem 10 Luka Bajić, s brojem 11 Mislav Vrlić, s brojem 12 Konstantin Kahrov, s brojem 13 Marko Miškić i s brojem 14 Josip Vrlić. Trener momčadi Zoran Bajić. Za momčad Mornara nastupao je kapetan s brojem 7 Duje Buzdovačić, s brojem 1 Marin Kordić, s brojem 2 Roko Akrap, broj 3 Luka Omrčen, s brojem 4 Marin Vrdoljak, s brojem 5 Roko Gudurić, broj 6 Paolo Jakovčević, s brojem 8 Duje Akrap, broj 9 Domagoj Butić, s brojem 10 Petar Uvodić, s brojem 11 Jure Božan, s brojem 12 Ante Carev, broj 13 Roko Pavić i s brojem 14 Luka Dužević. Trener momčadi Danijel Burić. Suci ove utakmice su Ante Bura iz Šibenika i Nikola Gašpardi iz Korčule. Delegat utakmice Milivoj Bebić iz Splita.
Isključen igrač Mladosti s brojem 8, Andro Bušlje. Isključen igrač Mladosti s brojem 3, Lovro Miloš. Pogodak za momčad Mornara. Isključen igrač Mornara s brojem 11, Jure Božan. Pogodak za momčad Mladosti, igrač s brojem 11, Mislav Vrlić. Pogodak za momčad Mladosti, igra. Pogodak za momčad Mladosti, igra.
Isključen igrač Mladosti s brojem 9, Ante Visković. Pogodak za momčad Mornara, igra s brojem 4, Marin Vrdoljak. Pogodak za momčad Mladosti, igra s brojem 7, Luka Bukić. Mladost vodi 4-2. Isključen igrač Mornara s brojem 8, Duje Akrap. Šta je bilo? Pogodak za momčad Mornara, igra...
Pogodak za Momčad Mladosti, igra s brojem 9. Pogodak za Momčad Mladosti. Prva četvrtina završi rezultatom 6:3 u korist Mladosti.
Pogodak za Momčad mladosti, igra s brojem 3, Lovre Mil. Isključen igrač mladosti s brojem 9, Ante Visković, njegovo drugo isključenje.
Pogodak za Momčad mladosti, igra s brojem 5, Franko Lazić. Pogodak za Momčad. Mladost vodi 9-3. Mladost vodi 10-3. Druga četvrtina završava rezultatom 4:0 u korist Mladosti.
Isključen igrač Mornara s brojem 2, Roko Akrap. Pogodak za Momčar Mladost. Pogodak za Momčar Mladost, igra s brojem 5, Franko Lazić. Isključen igrač Mornara s brojem 12, Ante Carev. Pogodak za Momčar Mladost, igra s brojem. Time out Momčar Mornara.
Pogodak za momčad Mornara, igra s brojem 4, Marin Vrdoljak. Isključen igrač Mornara s brojem 10, Petar Uvodić. Isključen igrač Mornara s brojem 11, Jure Božanj, njegovo drugo isključenje. Pogodak za momčad Mladost, igra s brojem 14, Josip Vrlić. Isključen igrač Mladosti s brojem 3, Lovro Miloš, njegovo drugo isključenje.
Ostaje. Petera skrivio igrač broj 1. Pogodak za Momčad Mladost, igra s brojem 12, Konstantin. Isključen igrač Mladosti s brojem 5, Franko Lazić. Je. Pogodak za Momčad Mladosti. Treća četvrtina završila rezultatom 6:2 u korist Mladosti.
Isključen igrač mladosti s brojem 11, Mislav Vrlić. Isključen igrač Mornara s brojem 11, Jure Božan, njegovo drugo isključenje. Treće isključenje, ispričavam se. Pogodak za momčad. Isključen igrač Mornara s brojem 14, Luka Dužević, njegovo drugo isključenje. Pogodak za Momčad mladosti, igra s brojem 6. Isključen igrač mladosti s brojem 5, Franko Lazić,
njegovo drugo isključenje. Pogodak za momčad Mornara, igra s brojem 6. Pogodak za momčad Mladost, igra s brojem 10, Luka Baj. 6. Isključen igrač Mladosti s brojem 5, Franko Lazić, njegovo treće isključenje. Time out momčad Mornara.
Isključen igrač Mladosti s brojem 4, Matijas Biljaka. I pogodak za momčad Mornara, igra s brojem 9, Domagoj Butić. Pogodak za momčad Mladosti, igra. U tijeku je posljednja minuta susreta. Isključen igrač Mornara s brojem 6, Pavle Jakovčević. Pogodak za momčad Mladosti, igra s brojem 12, Konstantin Kahrov. Mladost vodi 22:7. Dragi gledatelji, utakmica završila rezultatom 22:7 u korist Mladosti.